Dobar dan, moje ime je Sanja Kosor, ja sam predsjednica udruge Jedna mladost. Kroz projekt INTERSTEM, sufinanciran od strane Ministarstva znanosti i obrazovanja, proizveli smo društvenu igru na temelju lekcije iz kemije, tako da pomogne učenicima osnovnih i srednjih škola razumjeti neke pojmove koje uče na satu. Ovdje vidite Playmat, tu su svi spojevi koje trenutačno imamo u ovoj igri. Ovdje su oksidi i to imamo kalcijev oksid, natrijev, magnezijev oksid. Ovdje su oksidi nemetala, ugljikov, sumporov 4, sumporov 6. Ti oksidi se spajaju sa vodom kako bi se dobili hidroksidi ili kiseline. Ako spojite neki od nemetalnih oksida sa vodom dobit ćete kiseline, a metalne okside s vodom dobit ćete hidrokside. Ovdje imamo dvije soli koje nastaju samo sa kombinacijom klora i kalcija ili natrija ili klora, no međutim ove ovdje 4 soli nastaju neutralizacijom. Neutralizacija je kombinacija hidroksida i kiseline. Primjerice, ono što smo bili malo prije objasnili, kalcijev hidroksid plus ugljična kiselina, to nastaje znači od ove dvije karte. Kad imate ove dvije karte, zamijenite za ovu, dobijete dvije vode i onda igrate dalje. U svakom slučaju, ponavljam, imamo okside metala i nemetala, kiseline hidrokside, soli koje nastaju neutralizacijom i ove dvije sole koje možete dobiti direktno iz ruke. Danas radimo okside. Ispred sebe imam karticu magnezija i kisika. Magnezij na sebi ima broj +2 jer je dvovalentan, a kisik ima -2 jer je dovalentan, ali on će primiti atome, odnosno elektrone atoma magnezija. Sada, kako spajamo? Gledate prvo ta dva broja, oni moraju u konačnici dati nulu. +2 i -2 je nula. Magnezij je siva pozadina, a kisik je crvena. To možete primijetiti na kartici oksida. Magnezijev oksid ima sivi magnezij i crveni kisik na sebi i trebaju vam ove dvije karte kako biste napravili ovu karticu i dobili 2 boda. Isto tako možete recimo raditi i kalcijev oksid, sve što vam treba je kalcij kisik ili primjerice natrijev oksid, naravno natrij plus kisik. Ovdje imamo još i ugljikov, 4 oksid, on se spaja kao ugljik plus kisik. Ovako, sad ćemo prikazati kako radimo hidrokside i kiseline. Da bismo napravili kiseline, trebamo imati oksid nemetala. Primjerice, oksid ugljika ili ugljikov 4 oksid se spaja sa vodom i ako imate te dvije karte, možete napraviti ugljičnu kiselinu. Zašto biste to napravili? Ove dvije karte zamjenjujete za ovu koja ima 7 bodova, a usput vam treba kiselina jer nju ćete kasnije moći sa hidroksidom spajati u soli koje još imaju veći broj bodova. Osim ovoga, možete spajati primjerice okside metala. U ovom slučaju imamo natrijev oksid. On se također spaja sa vodom, a dobivamo natrijev hidroksid ili kasnije lužinu. Znači ovako, natrijev oksid plus voda daje natrijev hidroksid. U konačnici, primjerice postupkom neutralizacije, možete spajati hidrokside i kiseline, a o tome ćemo u sljedećem dijelu. U onome trenutku kad imamo primjerice hidroksid i kiselinu, možemo ih spajati da bismo dobili sol. Primjerice, ovdje imamo kalcijev hidroksid koji je u prvotnom dijelu nastao spajanjem kalcijeva oksida i vode i imamo ugljičnu kiselinu koja je prije nastala kao spajanje ugljikova oksida i vode. Sad, procesom neutralizacije dobivamo sol koja se zove kalcijev karbonat. Ona je spojena od riječi kalcijev i karbonat. Osim kalcijeva karbonata dobili smo i dvije vode. Ovdje je to reprezentirano sa simbolima kapi. Tako da u onom trenutku kad napravite produkt soli dobivate i 2 vode. Bodova dobivate ovdje 9 plus 3 plus 3, znači sve skupa 15 bodova. 30 bodova je za pobjedu, znači ovdje se već na pola puta.
Idemo još jedan primjer soli. Znači imamo hidroksid i kiselinu ponovno. Magnezij je hidroksid koji je nastao spajanjem magnezija oksida i vode. Sumporastu kiselinu ili sulfitnu koja je nastala sumporovom 4 oksidom i vodom. I ovdje će nastati magnezijev sulfit. Osim magnezijeva sulfita dobivamo 2 vode, tako da i u ovom slučaju smo postigli 15 bodova. I ovo je primjer za soli. Imamo 2 primjera soli koje možemo dobiti i bez da moramo napraviti kiselinu i hidroksid. To su kalcijev klorid i natrijev klorid. To možemo napraviti direktno iz ruke kad imamo primjerice klor, natrij ili kalcij. Za kalcijev klorid treba nam kalcij i klor. Sada, trebaju nam 2 klora. Zašto? Zato što sam bila rekla moramo dobiti nulu. Plus 2 i minus 1 nije nula. Ali kad dodamo još jedan klor, onda 1 kalcij i 2 klora čine kalcijev klorid. Osim njega možemo napraviti natrijev klorid, no međutim u ovom slučaju, budući da je natrij jednovalentan, dovoljan nam je 1 klor. Plus 1 i minus 1 je 0. Boje odgovaraju ovome što piše tu i skupili smo 2 boda. Ove 2 karte za soli imaju ovaj znak za zamjenu i to su 2 jedine karte koje mi koristimo, koje služe također za zamjenu. Znači u onom trenutku kad dobijete kartu, u nekom trenutku u budućnosti možete zamijeniti ovu kartu za 2 nove ovakve ili slične ili 3 takve. Tako da možete imati onda više karata, zaraditi nove spojeti i skupljati više bodova.